I u nastavku dnevnika o političkom stanju u našoj zemlji razgovaramo s bivšim ministrom vanjskih poslova Vlade Republike Hrvatske, gospodinom Mirom Kovačom. Gospodine Kovač, dobra vam večer i hvala što govorite za dnevnik televizije Herceg Bosne. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Drago mi da sam vaš gost. Evo kako komentirate aktualne političke događaje u našoj zemlji. Prije svega mislim na nametanje ovog tehničkog dijela izbornog zakona od strane visokog predstavnika. Očekivalo se više. Očekivalo se da će gospodin Schmidt nametnuti cijeli paket koji je bio procurio u javnost, da se konačno promijeni način izbora izaslanika u Domu naroda federacije. To se još nije dogodilo, kažem još, jer očekujemo da će gospodin Schmidt, ako ne bude dogovora koji se ne nazire, je sam gospodin Izetbegović, mislim na gospodina Bakira Izetbegovića, je rekao danas da on ne vidi nikakvu mogućnost da on na to pristane, da će on morati nametnuti te izmjene izbornog zakona i na taj način prekinuti dugotrajnu, više desetljetnu diskriminaciju Hrvata u Federaciji BiH i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Da. Gospodine Kovač, smatrate li da je gospodin Schmidt podlegao bošnjačkim pritiscima? Vidjeli smo da je zapravo prijedlog izmjena izbornog zakona pa dana prije izašao u medije, potom su organizirani prosvjedi i gospodin Schmidt na neki način se povukao nakon toga. Pa sigurno da je osjećao taj pritisak kako netko pred njegovim uredom ima prosvjede. Zamislite da netko pred vašim uredom organizira prosvjed, nije to sigurno ugodno, ali očekujemo, mi ovdje u Hrvatskoj očekujemo, a nadam se Hrvati u BiH očekuju da će, neovisno o tom pritisku koji je politički montiran, znači ovdje se ne radi o tome da su se neki građani u Sarajevu organizirali u nekom kvartu u Bistriku, na primjer, i krenuli do ureda visokog predstavnika, nego je riječ o tome da su političke stranke, najviše SDA, ali Islamska zajednica, da su organizirali politički prosvjed. Danas da će gospodin Schmidt, ako ne dođe do dogovora, ponavljam, koji se nazire, shvatiti da se radi o rušenju Dejtonske Bosne i Hercegovine, da će shvatiti da je danas, u 2022. godini, najveća opasnost za Bosnu i Hercegovini, da je to bošnjački nacionalizam. Znači, srpski nacionalizam je uništio onu Republiku Bosnu i Hercegovinu predratno, a današnju Bosnu i Hercegovinu, Dejtonsku, ruši, i to besramno, bez imalo skrupula, bošnjački nacionalizam. Bio sam vrlo iznenađen kad sam vidio intervju sa fra Ivom Markovićem, bosanskim Franjevcem, u oslobođenju, u kojem on vrlo jasno rekao da je Islamska zajednica preporučila prije 4 godine kako treba glasati za gospodina Komšića. Znači, 2 glasa Džaferoviću, predstavniku SDA, za predsjedništvo, i 1 glas Komšiću. I tako je došlo do izbora gospodina Komšića u predstavništvo Bosne i Hercegovine. Znači, ako se želi spasiti ovakva Bosna i Hercegovina, ako se želi ono što je najvrijednije u Europi danas, vladavinu prava kao ideju promovirati, onda treba pristupiti promjenama izbornog zakona i nametnuti ono što je pravedno i po Ustavu već zagarantirano, potvrđeno i presudom Ustavnog suda u slučaju Ljubić, da Hrvati mogu svoje izaslanike u Dom naroda federacije izabrati. Sve drugo znači kraj ovakve Bosne i Hercegovine. Sve glasnije se priča kako Hrvatska nakon narednih izbora, ako Hrvati opet budu preglasani, ima pravo zatražiti povredu međunarodnog ugovora, misleći na Dayton, i vratiti se na stanje uoči njegovog potpisivanja. To je sigurno, to je jedna mogućnost koja postoji prema Bečoj konvenciji o međunarodnim ugovorima. Ona se meni čini izvjesno, znači moja procjena jest da to Hrvatska neće napraviti, jer to izaziva zaista velike promjene na međunarodnom planu. Ono što sigurno znam i što smatram da je nužno, to je da Hrvatska udari šakom po diplomatskom stolu. Vrlo jasno. Ne mora to biti toliko javnosti.
Zna se da se Hrvatska trudi na svim razinama. Međutim, treba vrlo jasno dionicima međunarodnog mirovnog projekta koji zove Daytonska Bosna i Hercegovina reći ovako više neće ići. Znači, mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći da to prekinemo, jer treba opet jednu stvar naglasiti koju često zaboravljamo, a to posao moramo reći svojim prijateljima međunarodnoj zajednici, u takozvanoj međunarodnoj zajednici, a to je da je Hrvatska zajedno sa Hrvatima u BiH i sa tadašnjim rukovodstvom Bošnjaka, konkretno Izetbegovićem, Alijom, ocem gospodina Bakira, to je možda zaboravio gospodin Izetbegović Bakir, da su ta tri čimbenika formirala Federaciju Bosne i Hercegovine. Znači, Federacija Bosne i Hercegovine, u kojoj živi najveći broj Hrvata u Bosni i Hercegovini, tu su državu, koja je kasnije postala entitet, tu su državu formirali Hrvati u BiH, gospodin Zubak je potpisao, Republika Hrvatska, Franjo Tuđman i Alija Izetbegović u ime Republike Bosne i Hercegovine i u ime Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Prema tome, sve je tu jasno i to treba naglasiti. Znači, bez Hrvatske nema ništa. Gospodine Kovač, zašto je federalizam nepoželjan u Bosni i Hercegovini? Primjerice, u Belgiji kao prijestolnici Europske unije, to nešto, taj koncept je poželjan. Pa, ovi veliki zagovornici koji vrlo često ne znaju uopće o čemu govore, mislim na veći dio Bošnjaka u BiH ili koji su instrumentalizirani kako god hoćete, uopće ne znaju, ne žele prihvatiti da Bosna i Hercegovina jest već konfederacija koja se sastoji od Republike Srpske i jedne druge federacije županija. Znači, federalizam u Bosni i Hercegovini već postoji, samo što taj federalizam ima nekoliko manjkavosti. Naprimjer, manjkavost da se ne provode odluke Ustavnog suda u slučaju Ljubić i da Hrvati nisu u stanju izabrati svoga predstavnika u predstavništvu BiH, niti u Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, Bosna i Hercegovina već jest federacija. Ona jest federacija u ovom dijelu koji se tiče Federacije BiH. Ona je konfederacija na planu cijele države kao Bosne i Hercegovine, ali ta Federacija BiH koju je Hrvatska suosnovala, spomenimo to i tu treba vrlo jasno reći kad se rekli što će biti nakon izbora u listopadu, tu Hrvatska mora jasno reći svojim kolegama u međunarodnoj zajednici. Mi smo stvorili Federaciju BiH. Mi smo na to pristali. I bez nas neće ići. U toj Federaciji BiH ne može biti da su Hrvati sustavno diskriminirani i da im neko drugi bira predstavnike u nekim županijama gdje ih praktički nema. To treba promijeniti i treba reći vrlo jasno kolegama u međunarodnoj zajednici što vi želite. Želite li vi da mi pretvorimo Daytonsku Bosnu i Hercegovinu u Europsku Bosnu i Hercegovinu, što Hrvati žele, ili vi želite da Daytonska Bosna i Hercegovina postane Bošnjačka Bosna i Hercegovina u kojoj praktički ima sve manje Hrvata, za koje se, kao što čujemo u Sarajevu, vrlo često smatra se radi o katolicima Bošnjacima. E, to je nešto što neće proći, što ima veze sa realnošću u Bosni i Hercegovini i na tom planu Hrvatska mora vrlo efikasno, vrlo jasno komunicirati, a naravno da se Hrvati u BiH, mislim na rukovodstvo Hrvata u BiH, na Hrvatski narodni sabor, efikasno, čvrsto komunicirati. Za kraj jedno pitanje još, gospodine Kovač, je li svijet shvatio što se događa u Bosni i Hercegovini? Gospodine Šutalo, pitanje koji svijet? Koji je to svijet? Koji je shvatio? Mislim, općenito na međunarodnu zajednicu, Europsku uniju, Sjedinjene Američke Države. Ja postavljam to pitanje namjerno sam provokativan. Znači, pitanje koji svijet? Ima zemalja koje su to shvatile. Neke zemlje to ne žele shvatiti. Neke zemlje žele shvatiti samo ono što one smatraju da je ispravno. Mi smo vidjeli sad ovu rezoluciju Bundestaga u kojoj sve najvažnije stranke, to je klubovi zastupnika, nešto traže od njemačke vlade. Jesu li te stranke shvatile što se događa? Moje mišljenje je da nisu shvatile. Prema tome, ima još puno posla i treba vrlo jasno kolegama pojašnjavati što se događa. Znači, da se koncept građanske Bosne i Hercegovine, da je to lažna predstava za bošnjački nacionalizam. Možda postoji tu i tamo koji bošnjak
u Sarajevu koji zaista vjeruju u to. Možda ima. Ali velika većina onih koji govore o građanskoj Bosni i Hercegovini uopće ne znaju o čemu govore. Jer da znaju, onda bi bili korektni prema Hrvatima koji su državotvorni u Federaciji BiH, ali u cijeloj Bosni i Hercegovini, i imaju svoje lobiste po svijetu koje govore o građanskoj Bosni i Hercegovini, a koji na taj način skrivaju bošnjački nacionalizam. I on je taj koji danas prijeti da razori Bosnu i Hercegovinu. Na tome Hrvati moraju inzistirati i govoriti da su oni čuvari Bosne i Hercegovine, a ne oni među Bošnjacima koji govore o građanskoj Bosni i Hercegovini, a u biti ruše Bosnu i Hercegovinu i koji žele Hrvate pretvoriti u katolike Bošnjake, a Srbe u pravoslavne Bošnjake. Od toga neće biti ništa, to nije realno. Gospodine Kovač, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste bili gost Dnevnika televizije Herceg Bosne. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima.